A sada se čeka ovdje i specijalni gost večeri, ono što je Filip silno želio za svoju večerašnju borbu i tomu se ostvarilo, Marko Perković Thompson sa njegovom posebnom pjesmom za Filipa, posebnom pjesmom, to je pjesma s kojom izlazi na ring, ali ovoga puta Thompson uživo u Zagrebačkoj areni za Filipa Hrgovića. And now, ladies and gentlemen, joining us in the blue corner, Filip Hrgović! Evo tog trenutka, službeni speaker pozvao je Filipa Hrgovića da krene iz onog tunela ispred slačionice prema ringu uz taktove svoje omiljene pjesme. Thank you.